U agresiji na Hrvatsku, srpski pobunjenici i Jugoslavenska narodna armija koristili su se svom raspoloživom ratnom tehnikom, pa tako i jugoslavenskim ratnim zrakoplovstvom. Iako je odlaskom slovenskih i hrvatskih pilota bilo znatno oslabljeno, jugozrakoplovi su žestoko napadali vojne i civilne ciljeve diljem Hrvatske. Vrhunac tih napada dogodio se 8. studenog 1991. kada je u jednom trenutku sirena za opasnost od napada iz zraka oglašena u čak 34 hrvatska grada. Neprijateljski zrakoplovi bombardirali su i raketirali područja istočne Slavonije, Gornje Posavine, Gorskoga Kotara, Zagreba, Karlovca te gotovo cijele Dalmacije. Ujutro je raketiran i Sinj, a meta napada bio je sportski aerodrom. Nešto prije nad Zadrom su ispuštene svjetleće bombe, zatim su raketirane Šepurine, područje oko Nina te trajektno pristanište koje Miletić spaja s otokom Pagom. Osim toga, u zračnom napadu ispod Paškog mosta pogođeni su jedrolinijni trajekti Borik i Vira, koji su ipak nakon nekoliko dana osposobljeni za plovidbu. Karlovačko područje više su puta nadlijetali zrakoplovi Jugoslavenskog ratnog zrakoplovstva iz Bihaća i Banja Luke. Razorena je napuštena vojarna na Logorištu, zatim Mala Švarča, Mostanje, Turanj i Belejske Poljice u općini Duga Resa. U jednom naletu pogođena je trafostanica u Kupinečkom Kraljevcu, blizu Zagreba, pa je veći dio grada ostao bez struje. I na Dubrovačkom bojištu iznad Pelješca zrakoplov je izbacio paučinu, kao i nekoliko dana ranije u Slavoniji. No, ni hrvatska strana nije sjedila prekriženih ruku, uz jedan neprijateljski MiG-21 koji je srušen kod Delnica, a pogođena su i 2 jugozrakoplova koja su gađala Paški most. Jedan Galeb G2 srušen je kod samog mosta, a za drugi, tipa Jastreb J-21, pretpostavlja se da je pao kod Luna na Pagu.